Dobra vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Legendarna peta gardijska brigada Sokolovi obilježila je jubilarnu 30. obljetnicu ustroja, a čestitku je uputio i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Od našeg Vukovara i Slavonije pa sve do krajnjega juga dali ste svoj nemjerljiv doprinos i podnijeli golemu žrtvu, istaknuo je ministar dodavši: "Svim poginulim i umrlim Sokolovima odajemo dužnu počast u nadi da ćemo pronaći i sve naše nestale, to je naš prioritet, a obiteljima žrtava odajemo priznanje za svu patnju i bol koja nikada ne prestaje." A obilježavanje jubilarne 30. obljetnice osnutka 5. gardijske brigade otpočelo je memorijalnom utrkom Našice-Vinkovci u duljini od 75 km, koju je istrčalo 30 pripadnika 1. oklopno mehanizirane bojne Sokolovi. Krajnji cilj, vojarna Slavonski Sokolovi u Vinkovcima, gdje su se u čast svim poginulim, umrlim i nestalim hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata podnos spomen obilježja poklonili obitelji, suborci i pripadnici gardijskih brigada koje su od 5. listopada 1992. bili dijelom spomenute 5. gardijske brigade Sokolovi. Velikoj obljetnici s bogatim programom nazočio je i izaslanik predsjednika vlade i ministar obrane Mario Banožić. Okupljeni su pljeskom nagradili 30 pripadnika Hrvatske vojske koji su noć u oči jubilarne 30. obljetnice ustroja 5. gardijske brigade Sokolovi istrčali memorijalnu utrku od Našica do Vinkovaca. Ja sam inače hrvatski branitelj 91. godine i svoje utrke posvećujem poginulim pripadnicima naše postrojbe i svim hrvatskim braniteljima diljem Lijepe naše. Koliko je bila duga dionica? 73 km je bilo, nas je 30 pripadnika krenuli iz Našica, svi smo došli, hvala Bogu, živi i zdravi. Ja sam preteče 60 od Zadajne, nisam uspio sve, ali ovaj respektabilan rezultat, jako dobar. Dionica je, kažu trkači, bila dosta zahtjevna. Trčali su po usponima, po hladnom i vlažnom vremenu, što je dodatno otežavalo, na sreću, uspješno odrađen zadatak. A baš takvo vrijeme prije 30 godina pratilo je i pripadnike 5. gardijske brigade, koji su na ratištima bili od istoka do juga. Jedan iz redova bio je danas umirovljeni Siniša Podhraški iz Jarmine. Ono što smo proveli onda, danas to ne daj Bože da niko više provede. Mi imamo nešto u srcu, a to je Hrvatska. Gdje je bilo najteže? Najteže ovdje. Znači ovdje vas srce vuče tamo gdje treba za Vukovar, ali evo, zapovjed je bila da stojimo i tako, ali najteže je bilo ovdje. Najljepše je možda bilo u Zadru. Pa je bilo u Livnu, pa u Vakufu, pa ovdje, svugdje, ali ovdje je najteže zato što hoćeš, a ne možeš. Peta gardijska brigada ustrojena je u jeku ratnih zbivanja 5. listopada 1992. godine. Njezinim dijelom sve do 2003. godine, kada je ugašena, bili su pripadnici Hrvatske vojske i policije. To su već većinom bili iskusni ratnici koji su prošli Vukovarsku bitku, logore, bitke u Posavini i tako je brigada počela. Uglavnom formacijski najviše iz 204. brigade i 109. brigade 3. gardijske brigade. Po brojnosti, koliko je to ljudi bilo tada? U to vrijeme, kad je brigada ostala, možda je bilo 1000-1500 ljudi. Ona je kasnije narasla, prošla je kroz brigadu nekih 10-12 tisuća ljudi. Za izgubljenih 89 ljudskih života vijence i svijeće podno spomen obilježja u vojarni u Vinkovcima položili su obitelji i zaslanici državnog vrha, Ministarstva obrane i unutarnjih poslova, grada Vinkovaca, Vukovarsko-srijemske županije i udruge proistekle iz Domovinskog rata. Obol jubilarnoj obljetnici ustroja 5. gardijske brigade dala su i krila Oluje. Pa svakako da bi se sve mlade generacije trebale ugledati na Sokolove koji su znali pronositi ime Vinkovaca, Slavonije, Vukovarsko-srijemske županije pa i šire na svim ratištima gdje god su bili. Stvarala se Republika Hrvatska, a naši sinovi su imali prilike kroz 5. gardijsku brigadu dati svoj obol. Ja ću iskoristiti ovu priliku da još jednom svima njima koji su bili pripadnici 5. gardijske brigade
čestitam njihov dan. Isto tako da budu ustrajni prije svega u prenošenju istine o Domovinskom ratu i onome što se događalo uistinu tih godina, za kako bi stasale sve ostale nove generacije koje bi trebale uživati u današnjoj slobodi zahvaljujući hrvatskim braniteljima. Ja kažem da 30 godina to je jedan život, to je jedan vijek, to je danas gledam neke koje nisam vidio možda prije 20-25 godina. Malo smo se promijenili u licima, ali u oči, sjaj u očima je uvijek isti. Velika obljetnica u Vinkovcima obilježena je bogatim programom. U svečanu akademiju održanom u gradskom kazalištu služena je misa zadušnica, a na pješačkoj zoni... Pozdrav, domovini! Pripadnici Hrvatske vojske upriličili su ceremonijalni program. Za točku uvježbanu gotovo do savršenstva, Vinkovčani su ih nagradili velikim pljeskom. Ostanite uz nas i u nastavku Dnevnika. Kao i svake nedjelje donosimo tjedni pregled najvažnijih zbivanja. Početak listopada 1991. bio je koban za mjesta u sastavu današnje općine Nuštar. Marin Cešaka branitelja branila lovačkim puškama i kalašnjikovima. Naspram tenkova i brojčano višestruko nadmoćnog neprijatelja nisu imali šanse. Obljetnicu stradanja svog mjesta i svojih sumještana Marinčani su obilježili okupivši se kod spomenika pokraj mjesne crkve, gdje su uz molitvu brojna izaslanstva položila vijence i svijeće. Žrtvama u spomenu u svom mjestu okupili su se i Ceričanci. Počast je odana i stradalim pripadnicima prve samostalne bojne HOS-a, a spomen na ceričke žrtve od zaborava će čuvati i novi mural podno kojeg su obitelji položile svijeće. Među njima i Gorana, koja je ime dobila po svom ujaku. Moj ujak, Goran Stojanović Cuca, je zapravo nestao ovdje u Ceriću 2.10.1991. sa svojih 26 godina. 31 godina izgleda morala proći da se ovako nešto napravi. Autor je Goran Lukić iz Vinkovaca. Ideja je krenula od mene sa udrugom Hrvatskih branitelja iz Cerića. Jedna lijepa gesta od branitelja, od općine za sve mještane i da će biti samo na ponos i diku mještana Cerića. I ovogodišnji Tovarnički jesenski festival okupio je brojne sudionike, ali i posjetitelje. Na štandovima su prezentirani proizvodi ovoga kraja, a uz to kuhao se pekmez, grah, vagale najteže bundeve i mjerile najduže tikve. Prosudbena komisija odlučila je da su najbolji grah skuhali domaćini, lovačka udruga Vepar iz Tovarnika. U kuhanju pekmeza najvještije su se pokazale kuharice iz udruge Hrvatska žena iz Starih Jankovaca. Najtežu bundevu i ove je godine uzgojio Ivica Ribar iz mjesta Kozarac u Baranji, koji je čak 5 puta osvajao prvo mjesto. I ovoga je puta uspio uzgojiti najtežu bundevu težine 627 kg. Najdužu tikvu pak uzgojio je Krunoslav Pejić iz Lovasa. Njegova tikva dosegla je 242 cm. To vam je posebna sorta Atlantic Gigant. To je iz Amerike ta sorta nešto. Ona se većinom uzgaja tako radi slikanja i toga, mada je ona i jestiva. Jel? To je vrsta, znači, tikava legionarije koje se mogu koristiti u razne svrhe. Znači, mogu se osušiti kao suveniri, kao ne znam ja. Čak se koriste za neke instrumente, one kao džiđuridi i tako, afrička neka biljka. Svečanim prijemom 24 studenta prve godine Drvno-tehnološkog fakulteta u Vinkovcima označen je početak akademske godine 2022/23. Treća je ova generacija studenata koja na studiju drvne tehnologije studira u Vinkovcima, a s ovogodišnjim brojem novoupisanih u gradu na Bosutu trenutno studira 100-tinjak studenata pri Fakultetu šumarstva Sveučilišta u Zagrebu. Studij traje 6 semestara, njegovim završetkom studenti stječu naziv stručni prvostupnik drvne tehnologije. Traženi su na tržištu rada.
Pa to je stvar ponude i potražnje, što budu veće investicije, što bude veći napredak i automatizacija kroz te investicije ovdje u struci, u tim poduzećima, to će i potražnja za tim kadrovima biti veća, i to za kadrovima koji imaju dodanu vrijednost, odnosno imaju nekakve kreativne vještine, imaju znanja i potencijal upravlja takvim tehnologijama. Kako ulaganje dolazi, tako dolazi potreba za kadrovima, što evo itekako naš fakultet šumarstva i drvne tehnologije može osigurati. I iz tog razloga evo upisujemo već i treću generaciju naših budućih prvostupnika na stručnom studiju u Vinkovcima. Na Šlokačkom stanu nadomak Vinkovaca održana je završna konferencija projekta Aktivni u starosti. Projekt je to koji je pomogao jačanju kapaciteta organizacija civilnog društva za provođenje programa aktivnog starenja na lokalnoj razini, namijenjenih povećanju kvaliteta života i socijalne uključenosti umirovljenika kroz različite aktivnosti. Nositelj samog projekta bila je Gradska udruga umirovljenika grada Vinkovaca, glavni partner grad Vinkovci, Vinkovački plivački klub i mlade Žvinkovaca XO. Ukupna vrijednost projekta iznosila je nešto više od 1 milijun kuna, a evropskim sredstvima sufinancirana je ukupna vrijednost od 871 tisuće kuna. Mi smo na neki način pokušali osmisliti ovaj dio projekta gdje nam je pomogla svojim iskustvom i radom naša agencija VIA, gdje smo u biti bazirali se na nekim našim slavonskim autohtonim stvarima, gdje smo u biti imali gastroradionice sa našim pripremom naše hrane, gdje smo pokušali napraviti digitalnu pismenost, gdje su mladi koji su surađivali u projektu pomogli prilikom informatičkih radionica. Svetom misom za sve poginule i nestale branitelje i civile u Domovinskom ratu u Crkvi Duha Svetoga, a zatim polaganjem vijenaca, podnos spomenika na Trgu hrvatskih branitelja u Nuštru je obilježen Dan općine. Prije svečane sjednice općinskog vijeća na istoimenom trgu otkrivena je spomen bista prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu. Izradio ju je kipar Ivan Matković Lasta iz Bogdanovaca, a otkrio umirovljeni brigadir Ante Gilja. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća najzaslužnijim mještanima uručena su općinska priznanja, među kojima i ono za životno djelo koje je dobio Marijan Rubić. Kamen je negdje oko 200-220 kila recimo, ali je prilepski bijeli kamen, lijep, koji je podatan za radit i lijepo se napraviti, ali polako se mora raditi, nema žurbi, to je to cijela priča. Znači pola godine otprilike izgubio sam vremena. Ja ovo priznanje ne smatram individualnim. Bez mnogih suradnika ništa od toga ne bi bilo što smo postigli. A posebno mi je drago što dobijam u društvu mladih ljudi koji sada postižu rezultate, pa bilo u sportu, bilo u čemu, u svakom slučaju imamo ljudskog potencijala. Direktor tvrtke koja je preko bivše direktorice Marije Ratkić bila upletena u aferu INE, Mario Naglić, vijećnicima Županijske skupštine podnio je informaciju o trenutnom stanju u plinari Istočne Slavonije. Poručio je da je situacija stabilna i da straha od nestašice plina nema. Trenutna situacija je zadovoljavajuća, tvrtka radi ono zbog čega je osnovana. Nema nikakvog zastoja u radu, a poslovanje je jako dobro, rekao je Naglić, dodavši ipak da vuku još jedan problem iz inkriminirajućeg razdoblja, te pojasnio. Imamo jedan problem koji se vodi još iz tog inkriminirajućeg razdoblja. To ćemo u skladu sa upravom INE, koja je i suvlasnik 40% PIS-a, riješiti. Jučer je bio sastanak i na najboljem putu smo da to riješimo. 11 milijuna 330 sa PDV-om, znači mi smo poduzeli sve pravne radnje, naravno u dogovoru sa DORH-om. DORH je za sve naše radnje upoznat i poduzimamo sve što je u našoj mogućnosti da to riješimo. Zadnji račun koji je INA za isporučeni plin dostavila je došao u PIS, međutim račun koji je
koji je trebao ići prema tvrtci s kojom se trgalo u OMS-u, ne može biti naplaćen jer su oni u blokadu. Nakon uspješno provedenog zakonski propisanog postupka, Ministarstvo poljoprivrede donijelo rješenje o priznavanju oznake dokazana kvaliteta za meso peradi, a koja će biti potvrda potrošaču da kupuje pileće i pureće meso domaćeg podrijetla i više kvalitete iz kontrolirane proizvodnje. Četvrti zahtjev za priznavanje oznake dokazana kvaliteta za sektor proizvodnje mesa peradi podnijela je Hrvatska poljoprivredna komora. Inače, riječ je o nacionalnom sustavu kvalitete proizvoda, uspostavljenog od strane resornog ministarstva i sve više proizvođača uključenih u ovaj sustav. Prvi su ga prepoznali voćari, zatim proizvođači konzumnih jaja, potom zajednica hrvatskih povrtlara i sada četvrti po redu sektor proizvodnje mesa peradi. Potrošači će tako uskoro na tržištu moći birati pileće i pureće meso sa oznakom dokazana kvaliteta Hrvatska. U svijetu živi više od 17 milijuna osoba s cerebralnom paralizom uz potporu od 350 milijuna članova obitelji, prijatelja i članova organizacija. Sa svojim obiteljima i dalje se susreću s diskriminacijom i neprihvaćanjem šire zajednice. Zbog toga se u cijelom svijetu u listopadu obilježava Svjetski dan cerebralne paralize s ciljem osiguravanja i uživanja punih prava, pristupa i mogućnosti za sve osobe s ovom dijagnozom. U Vinkovcima je Svjetski dan cerebralne paralize obilježila u druga Trn. Ovoga puta upoznali su svoje članstvo s mogućnostima terapije putem specijaliziranog odjela koje služi kao pomoćni medicinski uređaj. Ove godine je tema recimo pristupačnost tehnologije i napredne tehnologije u pomoći liječenju, ne liječenju, nego u stvari olakšavanju poteškoća koje cerebralna paraliza donosi, tako da smo ovaj puta odlučili isto jednu prezentaciju upriličiti za naše članove. Bio sam jako uzbuđen prije tretmana, a što se tiče rezultata, pa primijetili smo ja i moja obitelj da bolje hodam, bolje mi je desna ruka, fleksibilnija, osjećam se bolje, nekako sam opušteniji i tako. Još jedno selo u sastavu općine Tompojevci obilježilo je tužnu obljetnicu stradanja mjesta i mještana. Mikluševci, naseljeni većinom rusinskim stanovništvom, u ratu su teško stradali, a okupacijom mjesta, osim progona mještana, uslijedila su ubojstva onih koji su ostali. Posmrtni ostaci ubijenih, na koje su bili nabacani životinski ostaci, svjedoče mještani, nađeni su u masovnoj grobnici gdje je, podsjetimo, 2015. godine otkriveno je spomen obilježje. I ove godine 31 godinu nakon stradanja Mikluševčanima ostaje pokloniti se žrtvama, a uz njih vijence i svijeće položila su i brojna druga izaslanstva. Toliko u ovom izdanju Dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenje.